Znači, humani papiloma virus je danas veliki javnozdravstveni problem jer ga direktno povezujemo sa prije invazivnim i invazivnim promjenama raka vrata maternice. Ono što je danas dokazano da je praktički u glavnine karcinoma vrata maternice prisutan genom HPV virusa koji je izazvan, znači, sam neoplastički proces HPV infekcijom. Ono što moramo istaknuti posebno je da obzirom na imunološki sustav koji je kod pacijentica sa multiplom sklerozom doista na neki način, moramo reći, izložen vanjskim učincima, zato da pacijentice moraju biti posebno pažljive kod stupanja u spolne odnose, moraju se pridržavati normalno onih svih mjera koje su preporučene, mijenjanje partnera, upotreba zaštitnih sredstava, ne stupanje odnose nekontrolirane, znači redovito ići na ginekološke preglede, znači mora se na neki način prevenciji, ranom otkrivanju uzeti na prvo mjesto da bi se takve pojave mogle spriječiti u najranijoj fazi. Sama prisutnost HPV infekcije ne znači da pacijentica ima već i samu težu bolest, no ukoliko ima nekakvu cervikalnu displaziju, znači prije invazivne bolesti vrata maternice, sa prisutnim HPV virusima visokog rizika tipa 16 i 18, to iziskuje posjetu ginekologu, daljnju konzultaciju sa nadležnim ginekologom, kako bi na vrijeme mogla bolest se liječiti i prevenirati teže neželjene posljedice. Zato pacijenticu upućujem da se redovito kontrolira, konzultira sa svojim ginekologom i po potrebi, ukoliko je potrebno, potraži još daljnju konzultaciju ili drugo mišljenje kako bi na vrijeme mogla riješiti svoje ginekološke smetnje.